S korisnicima sredstava EU fondova ugovoreno je 2,8 milijardi eura, što je 26% ukupnog novca koji je Hrvatskoj na raspolaganju do 2020. godine. Dok se iznos objavljenih natječaja popeo na 5,6 milijardi eura, što je više od polovine cijelog iznosa koji je Hrvatskoj na raspolaganju. Od 10,7 milijardi eura koliko nam je na raspolaganju, tijekom prošle godine korisnici su kroz 141 natječaj dobili 2,8 milijardi eura. Iznos objavljenih natječaja popeo se na 5,6 milijardi eura, što je više od polovine cijelog iznosa kojeg Hrvatska ima na raspolaganju. Najveći rast iznosa objavljenih natječaja bilježi operativni program konkurentnosti i kohezija, a natječaji za njega dosegli su 58% svog novca namijenjenog ovom operativnom programu. Ugovorena sredstva su sa 984 milijuna eura pod kraj listopada 2016. porasla na 3,7 milijardi. Krajem prošle godine tako je ugovoreno 35% svog novca koje nam je na raspolaganju. Najveći porast ugovaranja, gotovo 6 puta više od dotadašnjeg stanja, zabilježeno je također u operativnom programu konkurentnosti kohezija, jer je u proteklih 14 mjeseci ugovoreno 2,2 milijarde eura, dok je u prethodne 3 godine ugovoreno samo 465 milijuna eura. Od ukupnog novca na raspolaganju za ovaj program ugovoreno je tako 40% svog novca. Zadovoljna i ponosna na moj tim, dakle, koji je radio zaista sustavno na svemu onome što smo vam ovdje i predstavili. Međutim, ne mogu reći da sam zadovoljna obzirom na to gdje smo mogli danas biti. Gdje smo 22.1.2018. godine mogli biti što se tiče fondova, onda moram reći da sam iznimno nezadovoljna. I to je nešto na čemu ću sigurno inzistirati i u vladi i sustavno govoriti o tome da mi sad naravno moramo trčati i trčećim korakom stizati druge zemlje članice obzirom na ono što su nam te 3 godine značile u propuštanju prilika. Mislim da smo puno napravili što se tiče i objave natječaja i kako sam spomenula i ugovaranja. Dokazali smo da to možemo, ali ja mislim da možemo u ovoj i u sljedećim godinama do kraja 2020. još puno bolje. U ovoj godini u Ministarstvu regionalnog razvoja i fondova Europske unije žele intenzivirati provedbu velikih strateških projekata. Mijenjat će se i operativni programi kako bi se ostvarila veća iskorištenost fondova, a želja im je povećati ugovorene projekte na više od 60%.